Općina Križ ove se godine doista potrudila da svoj dan obilježava raznolikim programom, koji je raspoređen u trajanju od mjesec dana. Većina događanja održana je proteklog vikenda, a zahvaljujući odličnom vremenu svi su programi bili izuzetno posjećeni. Već tradicionalno, dakle, krajem 8. mjeseca, prije svega radi vremena povoljnog koje nam je išlo u prilog zadnjih godina, pa tako i danas smo odlučili da ćemo ove godine organizirati, dakle ne 14.9. kada zaista pada, već krajem 8. mjeseca. Ove godine smo zadovoljni sa posjetiteljima. Obilježavanje dana općine Križ je započelo, dakle, sa izložbom od strane udruge Ženske ruke, vrijedna, dakle, izložba u našoj galeriji. Osim toga, u parku u centru Križa održan je i tradicionalni sajam obrta i rukotvorina, koji je i ove godine okupio dosta izlagača, a sve ih je obišao i sam načelnik. Na sajmu je bio i štand Kriške udruge vinogradara i vinara. Za građane Križa smo priredili i nudimo im vino naše udruge. U sklopu dana općine održan je i 20. festival slastica, na kojemu je i ove godine sudjelovao pozamašan broj ljubitelja slatkog i slastica. No dani općine Križ ove su godine ponudili i neka nova događanja, među kojima je i Kotlovina fest. Osluškujući i ostale sredine, pokušavajući uvesti nešto novo, mi smo se odlučili na naše tradicionalno jelo, a to je kotlovina, jasno šta je poznato u našim krajevima. U sklopu toga smo organizirali i biciklijadu, dakle to je novitet po prvi puta. Ja se nadam da će kao i ona utrka koju smo organizirali za trkače i ovo postati tradicija, kao i sama kotlovina. Dakle, spoj gastronomije, spoj rekreacije, odnosno nekakve fizičke aktivnosti. Po broju sudionika u oba nova događanja vidjelo se da su ih građani prihvatili. Na Kotlovina festu tako je sudjelovalo 17 ekipa, čiju je kvalitetu u spravljanju kotlovine pratio tročlani žiri. Nije ništa unaprijed rečeno i propisano da to treba biti baš tako. Recimo kako su posjetitelji mogli kušati napravljenu kotlovinu, a za uzvrat su davali dobrovoljni prilog za potrebe kupnje školskog pribora za djecu u potrebi. Što se tiče obiteljske biciklijade, ona je organizirana u suradnji s biciklističkim klubom Ivanić-Grad i Crvenim križem, a okupila je 70 biciklista svih uzrasta. Među njima su bile i cijele obitelji, koje su prošle stazu dugu 10 km. Osim biciklista, centar Križa zauzeli su bili i vlasnici oldtimer vozila koji su u Križ došli iz Ivanić-Grada.